Nije toliko hladno kao što smo možda očekivali, iako ovo mjesto u središnjem dijelu Gorskog kotara karakteriziraju kratka i svježa ljeta i zaista duge i oštre zime. Za nekoliko tjedana sigurno se očekuje ovdje i prvi snijeg. Jedno sasvim obično jutro, petak u Ravnoj Gori, inače mjestu koje ima najmanji broj nezaposlenih u cijelom Gorskom kotaru, inače ljudi se ovdje bave uglavnom drvnom industrijom i šumarstvom. Inače došli smo ovdje jer smo na putu do Vrbovskog gdje ćemo vam predstaviti Bundevijadu i tjedan buča, a prije toga ćemo vas pozvati na nekoliko događanja koje se događaju u Rijeci. Danas primjerice na pozornicu novo otvorenog pogona kulture u Rijeci, dakle bivšeg Estera, dolazi Rundek Cargo Trio. Nakon dva rasporedana koncerta u Zagrebu, u Beogradu i u Šibeniku, Rundek sa svojim triom dolazi u Rijeku predstaviti svoj najnoviji album Mostovi. Večerašnji koncert počinje u 22 sata. I za ljubitelje sporta jedna najava, vice prvakinje Hrvatske, košarkašice Riječkog Kvarnera danas otvaraju novu sezonu u dvorani Mladosti na Trsatu. S početkom u 20 sati i 30 minuta Riječankama gostuje Pula. Mi ćemo sada nastaviti svoj put prema Vrbovskom, inače na autocesti nikakvih problema, nema magle, nema kiše, sve je u redu kao što smo i čuli u izvješću Haka. Toliko od nas i lijepi pozdrav. U ruci bundeva ili kako to u Vrbovskom kažu buča. Nalazimo se u Vrbovskom, iza mene vidite rijeku Dobru. Došli smo predstaviti tjedan buča i bundevijadu koja se dakle radi ovdje u ovom mjestu u Gorskom kotaru. Imamo stručnjaka ovog jutra, Milan je s nama, kuhar, dobro jutro. Dobro jutro. Dakle, ovdje radimo štrudlu od buče. Štrudlu od buče, tako. Kako se ona radi? Znači, tijesto za štrudlu, to je bučeno vodeno tijesto. Tu imamo naribanu štrudlu sa svježim sirom, jajima, sol unutra ide i onda se to slaže se po sredini tijesta, srola se i ide u protvan. Peče se pola sata na 180 stupnjeva. Idemo probat malo. Dakle, da vidimo. Može. Uzmemo jednu ovu. Tako je. Uzmemo to. A, evo ova. Vi ste ipak stručnjak. Dakle. I ovako radimo u jednom redu, je li tako? U jedan red. Rekli ste, peče se pola sata, sastojci su, dakle, koji? Buča, jaja i svježi sir i sol. Vi ovo radite već godinama? Pa ne godinama, ali radimo. To je sad, pošto imamo od bundevijadu, pa onda promoviramo jela od buče, štrudle, juhe, priloge, tako, sve što je vezano uz buče, uz taj tjedan. Recite mi, je li ova štrudla posebno zdrava? Je, zdrava je, to je sve domaće, imamo tu gospodina koji samo to kao organski uzgaja. Dakle, imamo i juhe i različite proizvode i sve to moći ćete vidjeti i na bundevijadi koja se održava ovog vikenda. E, a to će nam predstaviti Tatjana Kušić, dobro jutro. Dobro vam jutro. Dakle, što će nas sve čekati ovog vikenda u Vrbovskom? Pa evo, ovog vikenda definitivno zanimljivo u Vrbovskom. Pozivamo vas da nam se odazovete sutra i preksutra, to je 10. i 11. listopada. Tradicionalna 11. bundevijada. Moram priznati, dvorana je već složena. Mi očekujemo vas, naši dragi posjetioci. Dakle, bogati program već od 10 sati ujutro. Imamo prijavljenih 100 izlagača zdrave hrane. Imamo dva cooking showa. U subotu će nam kuhati gospođa Srđana Jevtić, Masterchef, a u nedjelju braća Čučković, poznati mesari iz Viškova, bit će to pravi gastro show. Dakle, mnogo uprizorenja, starih običaja, zanata, ali mnogo, mnogo delicija koje vas očekuje ovoga vikenda u Vrbovskom. Tako da, eto, mi smo zaista blizu i Zagreba i Rijeke, u velikoj sportskoj dvorani smo, dakle, i zaštićeni od eventualno lošega vremena. Bit će mnogo zabave i pod šatorom, dakle, apsolutno sadržajan i vikend i subota i nedjelja, dakle već od 10 sati ujutro pa do 19 sati naveče mi smo u dvorani. Dobro, onda ćemo pozvati svih, vidimo Milan je ovdje pri kraju, a ovdje imamo i juhu, ne znam, juhu od bundeve, odnosno od buče, biste li mi je preporučili? Pa svakako bi, evo naša bundevijada i bira i najslano i najslatko jelo. Vidjet ćemo što će biti iznenađenja ovogodišnje bundevijade, ali juha je definitivno odlična. Onda ću je probati. Lijep pozdrav iz Vrbovskog. Dakle, prvi puta isprobavam juhu od buče. Mogu reći da je odlična. Preporuka, dođite u Vrbovsko. Lijep pozdrav.